Odabir i kupnja ulaznih vrata nije jednostavan korak, zato je posebno važno da se o tome posavjetujete sa stručnjacima. Prije odabira vrata potrebno je odlučiti kakav dizajn želite, kakvu boju, materijal, rukohvate i kvake. Materijal koji podnosi sva 4 godišnja doba, ali i estetski mu nema ravnog, je aluminij. Jednostavan je za održavanje te ima dug vijek trajanja jer je lagan i čvrst, otporan na koroziju. Prednosti aluminijskih vrata: statička stabilnost, bez savijanja zahvaljujući sloju u utoru između krila i dovratnika koji osigurava stabilnost i nepropusnost ulaznih vrata od aluminija, a time i funkcionalnost vrata čak i u ekstremnim vremenskim uvjetima. Iznimna toplinska izolacija. Zahvaljujući odabranim kompaktnim materijalima, nadprosječnoj debljini profila i krila vrata, vanjskoj rozeti te serijskom zatvaraču u 3 točke, već standardna oprema vrata predstavlja praktično nesavladivu prepreku za provalnike. Zajamčen dug vijek trajanja jer su vrata od aluminija iznimno otporna na različite vremenske uvjete. Aluminijska vrata završno se obrađuju praškastim lakiranjem u odabranoj boji, pa i nakon više godina izgledaju kao nova. Nije potrebno kasnije bojenje. U sva vrata su ugrađeni samo ekološki prihvatljivi materijali. Ulazna vrata kakva želite možete pronaći u poduzeću Inoter, koje je specijalizirano za proizvodnju aluminijskih ulaznih vrata za obiteljske kuće, kuće u nizu te poslovne objekte. U ponudi je više od 450 modela vrata. U Inotermu naručite vrata po mjeri te ih ofarbajte u bilo koju boju po izboru. Dodatno ih opremite raznim staklima, rukohvatima od nehrđajućeg čelika, LED rasvjetom i Swarovski kristalima. Vrata možete otvarati i putem čitača otisaka prstiju ili kodnom tipkovnicom. Sva vrata su dostupna u protuprovalnoj izvedbi.